Dobro veče, ovo je još jedan Blender tutorial, ovaj put odgovaram opet na pitanje gledaoca koji je pitao kako da promeni veličinu nacrta koji se uveze kao pozadinska slika u Blender. Šta je uopšte nacrt, odnosno blueprint? Pa to vam omogućava da lakše modelirate neki model prema nekom crtežu ili slici. I evo o čemu se zapravo radi. Ovdje imate 3D pogled i sada ću na tastaturi da pritisnem broj 1 da pređem u prednji pogled i pritisnut ću peticu na tastaturi da umjesto ovdje perspektive bude orto pogled. Zatim ću da pritisnem N na tastaturi da bih otvorio ovaj menu sa strane. I zatim ću da uvezem pozadinsku sliku ovdje. To ću da kliknem ovdje na Background Images. Otvorit ću ovaj ovdje menu, kliknut ću na Add Image i ajmo malo da raširim, ovo se bolje vidi, i kliknut ću na Open. E sad, pošto je ova prednja slika, ja ću učitati sliku prednje strane ovog automobila. To može da bude šematska slika automobila ili fotografija automobila, ali bitno je da imate što više pogleda. Dakle, prednji pogled, pogled sa strane, pogled od ozgo, pogled od pozadi i tako dalje. Zatim ću ovdje na Axis, u ovom padajućem meniju, postaviti, pošto je prednja slika, staviti samo da se vidi u front, odnosno prednjoj osi, i kad pritisnem recimo gornji pogled, pogled sa desne strane, on se ne vidi, dakle vidi se samo sa prednjeg pogleda. Veličinu slike, pošto je gledalac pitao kako da promeni dimenzije te slike, dakle veličina se menja ovdje. Imate size ovdje i kliktanjem na ovu veličinu menjate veličinu slike da napravite sliku koju je vam potrebna. Dakle, možete ili preko ovih ovdje malih truglića koji se nalaze levo i desno da postepeno povećavate ili smanjujete sliku ili da ukucate odmah vrednost. Zatim možete da menjate rotaciju, recimo na isti način, evo vidite kako rotiram sliku. Zatim možete da je obrnete po horizontali ili po vertikali. Također možete da sliku postavite ispred, vidite kako izgleda, ispred ovog 3D modela ili da bude i u pozadini. Možete da podesite providnost slike. I također možete da pomerite sliku levo ili desno. Evo, ovako, ovdje pomeram po X osi, a ovdje pomeram po Y osi, tako da sliku možete da centrirate baš onako kako vam odgovara. Zatim pominjao sam tu više pogleda, sada ću da učitam još jednu sliku, kliknut ću ovdje na Add Image i kliknut ću na Open. I zatim ću da kliknem ovdje na levo, to je pogled sa strane. S tim što opet ovdje neće biti all views, nego će biti ovdje left, levi pogled. I sada kad pređemo ovdje na levi pogled, to je CTRL i trojka. Evo, ovdje se vidi slika sa leve strane. Dakle, ovako je, s tim što veličina slike, kao što vidite, nisu iste. Ono što treba da se uradi je da se namesti da veličina bude ista. Evo vidite, ovdje otprilike ova slika zauzima po visini 4 ove kockice, tako da ću i ovu sliku da povećam da zauzima 4 kockice. Evo, kucam 20, na primjer, vidimo da li će sad biti 1, 2, 3, još malo. Recimo 30. 2, 3, 4, sad i više od 5, ajde recimo 25 ukuca. 2, 3, 4. Evo sad je otprilike iste veličine. Kad radite neki vaš konkretan projekat, ovo možete precizno da namestite za ovaj tutorial. I nema potrebe da bude nešto potpuno precizno, samo da vam pokažem princip rada. I za konkretno u ovom primjeru ja nemam sve poglede, imam samo prednji
pogled spreda, pogled od pozadi i pogled sa leve strane, tako da nemam gornji pogled i donji, ali dobro, za potrebe ovog tutoriala to nije ni bitno, jer kao što rekao, samo da vam pokažem kako ovo da radite. Sad bi trebalo da prikažem i sliku automobila sa desne strane, pošto kao što vidite nemam sliku tu sa desne strane, kliknut ću ovdje na open, učitat ću ovu sliku koja je sa leve strane i samo ću da i prebacit ću ovdje na da se vidi samo u desnom pogledu i samo ću da kliknem ovdje na flip horizontal i da obrnem sliku. Pod pretpostavkom da su leva i desna strana ovog automobila identične. I povećat ću veličinu na 23. Da se slaže sa veličinom leve strane i očitat ću još jednu sliku. Kliknut ću ovdje na Add Image. Zatim ovdje na Open. I očitat ću sliku od pozadi. To je zadnja slika, s tim što ću ovu sliku staviti na Back ovdje. I kliknut ću ovdje CTRL-1, to je zadnja strana i ova se veličina otprilike slaže. S tim što kad prebacite u ovaj korisnički pogled, onda nećete vidjeti to. Možete to da vidite samo u onim pogledima koje ste definisali. I ako slučajno pritisnete 5 i prebacite se u pogled perspektive, opet nećete vidjeti. Morate da ponovo da pritisnete peticu da prebacite ovdje u orto pogled, da bi u orto način pogleda, da biste vidjeli tu sliku. Također, ova slika se ne vidi prilikom rendera, već služi samo da vam pomogne prilikom modeliranja. I sada kada modelirate model, možete da pratite konture ovog automobila. Ali o tome nekom drugom prilikom. Gledalac koji je postavio ovo pitanje je postavio pitanje samo kako da promeni veličinu te pozadinske slike. I na to pitanje sam odgovorio. Još ukratko da ponovim, dakle poželjno je da imate poglede iz svih perspektiva, to će vam olakšati značajno modeliranje objekta. Eto, to je bilo sve za ovaj put. Hvala na pažnji i doviđenja.